بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين U ime Boga, milostivog, samilosnog. Hvala Allahu, gospodaru svjetova, i neka je Boži blagoslov na Muhameda, njegovu čistu porodicu i njegove uzorite ashabe. Nadamo se da će uzvišeni Bog biti zadovoljan s ovim našim druženjem i da će prihvatiti ono što govorimo, što slušamo i da ćemo u ovom svjetlom mjesecu, mjesecu Božje milosti, biti obuhvaćeni posebnom Božjom naklonošću. Mubarek mjesec Ramazan, jedan je veliki mjesec i jedan veliki i neiscrpni kapital, i koliko god da govorimo o njemu, obratimo se Kur'anu ili se obratimo predajama ili se obratimo razumskim argumentima, otkrivat će nam se njegovi novi, dublji i bolji slojevi. Nastojat ćemo da na osnovu ajeta, predaja i racionalnih argumenata u skladu s našim mogućnostima tokom narednih druženja cijenjenim postačima ukažemo na učinke ovog Mubarek mjeseca s materijalnog, duhovnog i moralnog aspekta, kako u individualnom, tako i u društvenom pogledu, s nadom da će uzvišeni Bog dati dobro, korist, kako u onom što govorimo, tako i u onome što slušamo i da će s tim biti zadovoljan. Naređujući post, Kur'an kaže: O vjernici, propisuje vam se post, kao što je propisan onima prije vas, da biste se grijeha klonili. Ukazat ćemo na nekoliko stvari u vezi s učincima samog ovog ajeta. Šta su prvi učinci i plodovi ovog poziva, a ne samog posta? Samim odazivanjem mjesecu Ramazanu mi smo se odvojili od neprijatelja i protivnika vjere kao i od licemjera. Kada Bog kaže: O vjernici, propisuje vam se post, kao što je propisan onima prije vas, mi kažemo: Odazivamo se. I time smo se odvojili. Ovo razdvajanje redova, pri čemu se mi nalazimo u redu postača i odvajamo se od reda protivnika, neprijatelja i licemjera, na sudnjem će danu imati vidljive plodove. Kur'an u vezi s tim danom kaže: A vi, o grešnici, danas se odvojite. O ljudi, o grešnici, o ljudi koji se niste odazvali na Božji poziv, niste dali pozitivan odgovor, odvojite se, odvojite svoj red. O sinovi Ademovi, zar vam nisam naredio? Ne klanjajte se šejtanu, on vam je neprijatelj otvoreni. Već se klanjajte meni, to je put pravi. Dakle, to je pravi put. To je put sreće i to je put udaljavanja od patnje, propasti i nedaća ovog i drugog svijeta. Kada kažemo da se odazivamo, prvi je rezultat to da ovdje svoj red odvajamo i odvajanje reda ovdje manifestirat će se na sudnjem danu. To je jedno. Drugo je prihvatanje Božijeg poziva. Sam Kur'an govori o tome šta se dešava ako prihvatimo poziv. O vjernici, odazovite se Allahu i poslaniku kad od vas zatraži da činite ono što će vam život osigurati. Mi smo se u stvari ovdje odazvali na Božji poziv i poziv Božijeg poslanika, i to samo jedno djelo je dobro djelo. Znači davanje pozitivnog odgovora gospodaru svjetova radi pokornosti i odlučnosti da se posti samo po sebi jedno je dobro djelo. To samo jedna je poslušnost. To je protivljenje neposlušnosti gospodaru svjetova. Kada je ovo samo po sebi,
dobro djelo, da vidimo šta Kur'an govori o tom dobrom djelu. Onome ko čini dobro, bio muškarac ili žena, a vjernik je. Dobro djelo je ono djelo koje je dostojno i zaslužno da ga Bog uzvišeni kada mu se ponudi i kada se predstavi Božjim prijateljima i Božjim melecima i upiše u knjigu naših dijela, prihvati i kaže: da, ovaj namaz je namaz koji sam ja htio, ovaj post je post koji sam ja htio, prihvatam ovu ljubav prema ljudima jer je praćena moralom, a ne prigovorom. Dakle, onome ko čini dobro, muškarac ili žena, a vjernik je, mi ćemo dati da proživi lijep život. I doista ćemo ih nagraditi boljom nagradom nego što su zaslužili. Radi se o nagradi koja se ne može izračunati i koju se ne može zamisliti. Pogledajte, samim time što dolaskom Mubarek mjeseca Ramazana odlučimo da, ako Bog da, ovaj mjesec postimo, u samoj toj odluci najmanje su tri koristi. Jedna je odvajanje svoga reda od redova protivnika, neprijatelja i licemjera i stupanje u red dobrih i vjernika. Drugo je odazivanje na Božji poziv, što je također jedna od savršenosti. Odazivanje na poziv je samo po sebi dobro djelo. Kada je riječ o dobrom djelu, Kur'an kaže: mi vas dovodimo do jednog lijepog života. Prema kuranskim riječima, lijep život jest onaj život koji se opisuje za stanovnike dženeta. U njima neće slušati prazne besjede, ni govor grešni. Tamo nema nepotrebnog govora, nema grijeha, nema rezultata grijeha, nego samo riječi: mir, mir. Tamo je samo apsolutna sigurnost. Prema tome, lijep život računa nam se već na ovom svijetu djelovanjem prema naređenju Kur'ana i naređenju poslanstva. Jedan od poziva jeste i ovaj poziv mjeseca Ramazana, kada na početku mjeseca kažemo: odazivamo ti se, Bože, i zahvaljujemo ti se. Uz zahvalu izražavamo svoju spremnost. Samo to izražavanje spremnosti sa sobom donosi dobra i blagodati. Ako Bog da, da s ozbiljnom namjerom, odlučno i vjernički odgovorimo pozitivno na ovaj časni ajet i da budemo odlučni da postimo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.